super torta sastojci kora, 300 g levene plazme, 250 g margarina, 250 g šećera, u prahu 1 čaša džus soka kora 2, 1 velika kutija piškota, 1 čaša džus soka kora 3, 3 kutije jafa keksa, 1 čaša džus soka fil. 1 le mleka, 3 kesice pudinga od vanile, 3 kašike brašna, 250 g margarina, 500 g šlak krema, 6 kašika šećera priprema fil. Staviti pola litra mleka da se kuva, a u drugu polovinu staviti puding i brašno pa lepo sjediniti da ne mrudvica. Staviti šećer u zagrejano mleko, dodati ostatak mleka i skuvati. Ostaviti da se ohladi pa dodati uvučeni margarin i sve lepo sjediniti. Kora i margarin umutiti penasto sa šećerom u prahu pa dodati sok i imlevenu plazmi. Treba da se dobije gusta smesa. Rastanjiti na tacnu u željeni oblik kore. Kora 2 i 3. Piškote i jafak eks preređenja umakati u džus sok. Umutiti šlag. Filovanje torte. Plazma kora fil kora sa piškotama fil šlag kora sa jafa keksom Jafu okretati da čokolada bude na dole fil šlag. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe